Za struju u zgradi općine Bileća i javnu rasvjetu dug je gotovo 89.000 maraka. Nakon isključenja struje postignut je privremeni dogovor s Elektroprivredom Republike Srpske o otplati duga. No, tu se problemi ne završavaju. Ostaju ogromna dugovanja prema velikom broju vjerovnika, problem viška zaposlenih u administraciji i slab priljev novca. Načelnik poručuje, financijsko stanje je neodrživo. Ja sam zatekao kako sam postao načelnik, znači 287 ljudi na plati sa nižim budžetskim korisnicima. I nije to lako bilo izmiriti. Jednostavno nema odakle. Dok ti namiriš poresku, dok namiriš asfaltiranje iz 18. i 19. razumiješ ko što nisu plaćali, jednostavno nema. Znači, mi novac na računu ne držimo ni jedan dan. Koliko dođe na računu, toliko se prosljeđuje neko. Teška situacija. Zaposlenima u općinskoj administraciji plaće kasne 4 mjeseca. Kažu kako se snalaze na razne načine. Kašnjenje plaća izravno utječe i na motivaciju, pa im je, kažu, i produktivnost niža. Primili smo u februaru platu za oktobar. Stvarno teška situacija. Ljudima je ugrožena egzistencija. Negdje koriste i godišnje odmore i snalaze se na razne načine i obavljaju druge poslove da bi riješili svoje obaveze tekuće koje imaju. Bilećani s kojima smo razgovarali boje se da će zbog loše financijske situacije i niskih primanja, kako u javnom, tako i privatnom sektoru, njihovo mjesto postati grad staraca. Teško da ja baš mogu da zamislim da mi život ovdje ostanem da živim. Mislim da treba praviti promjene iz korijena. Što je teško, ali moguće svakako. Slabo vidim, ni za mene nema, ni za njih. Mladi, imaš pasoš. Pasoš i bježi. Iako je u međuvremenu struja u općini Bileća puštena, vlasti lokalne upozoravaju kako je to samo vrh ledenog brijega. Još jednom apeliraju na vladu Republike Srpske da nekim kreditnim sredstvima pomogne da se uradi sistematizacija te da se na socijalno prihvatljiv način zbrine višak radnika za koji kažu da je čak trećina od zaposlenih u administraciji. Primjer općine Bileća također može poslužiti i kao upozorenje za sve one lokalne uprave koje iracionalno zapošljavaju ljude na budžet i onda se postoji mogućnost da se dogodi ovakva situacija. Nikola Bačić, BHT1, Bileća.